U večerašnjem TV programu donosimo u 17:30 emisija za školarce Najcool Friend. Kako postati i ostati popularan u školi. Što je in, što je out, kako ostaviti dojam, proširiti trač, bla bla bla. U 18 sati emisija za najmlađe Moje tijelo i ja. Danas stavljamo šarene gumice na banane i saznajemo kako su našem junaku Medi Brundi oduzeli djetinjstvo i nevini pogled na svijet. U 19 sati prekrasan crtani film za djecu Čarolije i vrađbine. Sve tajne zazivanja duhova slatke male vještice. U 20 sati igrani film za djecu Davitelji iz Žbunja, koji govori o uzbudljivom odlasku kući iz škole naših malih junaka. Na kraju svi dobro, vidjet ćete. U 21:30 počinje glazbeni program, dakle nastrani spotovi za programiranje podsvijesti i navikavanje na jednolične i imbecilne glazbene obrasce. U 22 slijedi serija crtića o bukodlacima, vanzemaljcima, čudovištima, prikazama, strašilima, duhovima, vampirima i simpatičnim, slatkim, krvavim zombijima. U 23 sata emisija za srednjoškolce Posrnuli gojenac. Govori detaljno o svim tajnama opijanja i drogiranja uz zaključak da to ipak nije dobro. Dakle, naučite kako se miješaju pića, kako upaljačem ugrijati žlicu i kako sakriti drogu u poštanskom sandučiću. Ali jasno, to nećete raditi kod kuće. Od 23:30 pa do jutra slijede horori za djecu s nesanicom. Uživajte dakle u novim epizodama Rasparača s Bundeka i njegovih prijatelja iz bande Kljaštritelji. Eto ga, ostanite dakle uz naš program.